Pevex, pokrovitelj emisije Pun pogodak. Lijepi pozdrav cijenjeni gledatelji, dobrodošli u emisiju Pun pogodak. Večeras vam nudimo zanimljive sportske priče i događaje, jer doista je bogat bio vikend, najviše u Osijeku i subotu i nedjelju, pa i u petak. Zanimljive i derbi utakmice od nogometa, naravno NK Osijek Dinamo, vjerujem da ste jučer pratili, to će biti glavna tema u emisiji. Igrali su i djevojke na Olimpiji protiv Dinama, vrlo važnu utakmicu u borbi za naslov. Rukometaši Nexia su pobijedili Zagreb na svom terenu, također u borbi za titulu prvaka. Nažalost, odbojkaši Murse nisu uspjeli osvojiti titulu prvaka Hrvatske, u toj petoj utakmici su poraženi u Osijeku. Bilo je tu pobjeda i rukometaša Osijeka i rukometašica Osijeka, ali i nekih drugih sportova poput tenisa i stolnog tenisa, i vjerujem da ćete uživati u nekih 40-ak i više minuta večeras. Za sam početak ponudit ćemo izjave poslije jučerašnje utakmice, odnosno detalje, razmišljanje trenera u derbi Osijek Dinamo, dakle Modrih, trenera Igora Bišćana i trenera Osijeka Stjepana Tomasa, kako su vidjeli utakmicu koja, vjerujem da ste pratili svi, i završila je 0-0 u Osijeku. Pogledajmo izjave pa se vraćamo u studio. Mislim da je bilo dosta toga za vidjeti u utakmici. Bilo je dosta dinamično, bilo je dosta tempa, bilo je duela, bilo je pokušaj s naše i s njihove strane. Mislim da smo mi stvarno nastojali zabiti taj gol i pobijediti utakmicu. Tokom cijele utakmice smo bili u potpunoj kontroli, dominirali, ali nismo dovoljno čistih situacija stvorili da bi poentirali, i na kraju moramo biti zadovoljni s tim bodom, iako moj je dojam da smo bili naravno bolja momčad i to u većoj mjeri, ali opet, ako nismo zabili, nismo više šansi stvorili, čisti šansi, i onda iz ovih tih par što smo imali i svih tih dolazaka u njihov šestosterac i oko njegovog šestosterca smo trebali izvući puno više. Tako da na kraju moram čestiti naravno i Osijeku koji se trudio, borio i dao se od sebe i zasluženo uzeo taj bod, ali s ovim igračima mislim da smo igrali na pravi način, da smo igrali onako kako smo htjeli igrati, kako Dinamo treba igrati, pokušati u svakoj situaciji težiti toj igri, pasu, probijanju tog bloka, ali je falilo danas možda malo neki trenutak individualne kvalitete da to probije, da uđe neka šansa, da on prvu polu šansu da pretvorimo u neki gol, ili da neko bude malo sebičniji i kvalitetniji u 16 tercu, da od tih situacija, a imali smo i dosta, preuzme odgovornost i konkretno ugrozi njihov gol, što se nije desilo. Naš plan je bio sačuvati mrežu netaknutu, što smo ostvarili. Po ovom teškom terenu i isparini nije bilo lako igrati danas utakmicu. Nije bilo lako izaći visoko i raditi taj pressing većim dijelom utakmice. Ali bez obzira na sve, prvo poluvrijeme smo stvorili par prigoda i da smo zabili možda gol, utakmica bi otišla u drugome smjeru. Još jednom čestitke igračima na 90 minuta na disciplini, na zalaganju, trudu i htjenju. Da, ne išli smo mi, htjeli smo to visoko pritisnuti protivnika, ali u tome nas je spriječilo vrijeme, ova sparina, pa nismo mogli većim dijelom igrati taj visoki presing, osjetio se taj zamor materijala kod igrača, umor, ali svakako da smo išli na pobjedu i htjeli smo, i stvorili smo par prigoda, prvo poluvrijeme da smo zabili, ponavljam, utakmica bi otišla u drugome smjeru, nažalost nismo, ali evo, i bod nije loš. Evo, čuli smo trenera i Dinama i Osijeka, kako kaže Stjepan Tomas, strateg bijelo-plavih, i bod nije loš, vidjet ćemo doista hoće li na kraju i biti dobar taj bod, još su tri kola ostala do kraja. U ovoj utakmici i općenito u posljednje vrijeme u igrama Osječana i u toj borbi za europske pozicije, pričat ćemo sa mojim gostom, i to je mladi nogometaš, evo prvi put u studiju živo, Domagoj Bukvić, i možemo reći otkriće ovoga proljeća. Domagoj, prije svega dobro reče, dobrodošao evo u emisiju živo na Slavonsku televiziju. Evo, dobro večer svim gledateljima.
Hvala tebi, evo naravno i na dolasku čestitam na svim ovim igrama, ali krenut ćemo sa Dinamom. Jučer čuli smo trenera, jeste li zadovoljni s tih 0-0 na kraju, kao nakon prospavane noći ili se naravno očekivalo možda i više? Pa mislim naravno da smo koja ekipa očekivali više, očekivali smo 3 boda protiv Dinama, ali uvijek protiv Dinama je jaka ekipa, težak protivnik, 0-0, x, 1 bod i dovolj. Tako je, da, i ono što je rekao trener, niste primili gol, čista mreža i znamo koliko je prvak i jak. Međutim, niz je, možemo reći, nastavljen nakon ove dvije pobjede i najvažnije je bilo ne izgubiti utakmicu kad se sjetimo onih svih loših rezultata koji su bili prije utakmice s Istrom, jel' tako? Pa da, kako se zove, bitno da je niz nastavljen bez poraza. Idemo sad, okrećemo se Hajduku na Poljudu, vjerovatno najteža utakmica do sad, ali idemo tamo po 3 boda. Da, najavit ćemo nešto kasnije, taj Hajduk i to, naravno ostavit ćemo sad malo priču sa Dinamom, jer doista bilo teško igrati zbog Sparine i imati taj veći pressing, što je rekao i trener, osjetilo se to naravno na terenu, ono, dosta je bilo tu energije, jel? Pa da, mi smo očekivali igrati pressing na Dinamu tamo, ali ta Sparina nam je malo pomutila planove, malo je bilo teško vrijeme za to i Dinamo je par puta izašao, pa smo se spustili u taj niži blok i tamo ih čekali. Da, bilo je šansi, posebice prvo poluvrijeme Osijek čak i bolje od Dinama i osjetimo se onog tvog šuta kad je Livaković obranio, onako, evo da nam to malo opišeš, i zabio si onaj gol prošle kolo u Varaždinu, jel često tako u driblingu znaš prevariti suparnika, stopera i onako pucati kad svi očekuju da ćeš možda dodat, jesi već i znao u tom trenutku da ćeš opaliti po golu? Pa naravno da sam znao da ću opaliti po golu. Volim driblat, volim se izbacivati na svoju jaču nogu, tako da eto. Da, dobro, i o tom, tim tvojim vrlinama ćemo nešto poslije. Možda evo sama utakmica i taj dekor na stadion, skoro evo 8000 ljudi. Kakav je osjećaj bio s takvim navijanjem igrati? Je li to zapravo i tvoja najveća utakmica do sada da si igrao ovako pred punim tribinama, jel? Pa definitivno najveća utakmica za mene. Dinamo kao protivnik prvak već dosta godina. 8000 ljudi na stadionu, velika brojka naravno i eto. Šteta što nije pobjeda. Šteta, da, ali evo imamo još 3 prilike, u stvari 3 utakmice. Naravno. Najbitnije je ono što Domagoj se vidi da se ekipa diže, da je u formi. Evo sad i došao je još jedan trener Tomas koji sad i zapravo i krenuo sjajno sa pobjedama i sada taj remije, osjeti se sigurno ta pozitivna sada atmosfera u slučionici, da uopće nije više situacija na kakva je bila crna, ajmo reći, sa mislima i psihom sve što je bilo prije, jel? Pa da, ova atmosfera se u slačionici digla na terenu, na treninzima, svi dajemo 100% svoj maksimum i naravno želimo sve više i više bodova osvojiti do kraja sezone i nadam se da ćemo uspjeti. Tako je, evo, to već sam i rekao, sigurno jesi zadovoljan svojim igrama, do duše i ne bi bio tako standardan u prvoj ekipi, već koliko, ne znam, sad utakmica za redom igraš standardno. 5 utakmica, ali tako, znači i učinak i zabio si gol prošlu utakmicu. Jesi očekivao da ćeš tako brzo izboriti mjesto u prvih 11, što kažeš? Sada ti se vratiš u mjesec dana, mjesec i pol unazad. Pa iskreno nisam očekivao da ću biti u prvih 11 baš ove sezone. Ali došla je ta prilika, iskoristio sam je na najbolji mogući način, da ću uvijek sve od sebe i to je to. Da, evo i trener bivši već sada, Borimir Perković, ti je dao tu prigodu i da zajedno i na toj desnoj strani sa Omerovićem, gdje odlično surađujete, igraš. On doista nije imao i sreće, znamo, ta utakmica sa Slavim Belupom, možda najnesretnija, ne znam u koliko posljednjih godina što je ispala za Osijek, je njega koštala trenerske klupe, ali došao i novi trener Tomas. Možda je komentar, imali puno promjena u samom radu na trenizima, je li on donio tu neku novu energiju? Što je to novo donio Tomas? Pa mislim svaki trener donese neku svoju energiju, neku svoju viziju u igri, ali naravno trener Borimir je bio odličan trener, nisu ga mazili baš rezultati, nije baš imao sreće, a dobro, trener Tomas je tu veliki profesionalac, daje sve od sebe da nam pokaže neku svoju viziju kako treba igrati, evo rezultati ga maze i očigledno sve ide top. Tako je, da, uvijek u nogometu treba imati sreće i nažalost bivši trener nije imao, sada se to nekako Osijeku i vraća, ali možda ovo što smo čuli već u prvu utakmicu protiv Istre kad je vodio, ta njegova energija uz klupu kada viče uz teren i daje vam savjete, raspoređuje vas i to sve jednostavno on taj nekako i prenosi na vas da budete stalno onako u fokusu i da stalno budete na gasu, jel? Da, pa naravno, ta njegova energija voli igračima davati puno savjeta, puno priča s nama i to nam daje dodatni motiv da igramo bolje. E sad, Domagoj, čuli smo i na onoj presici pred Varaždin kada si bio malo o tvojim pozicijama, da si igrao prije i u mlađim tim selekcijama i na lijevom, ne lijevoj strani, lijevak si na lijevom beku i sad na tom desnom krilu prvi put onako kako se osjećaš, vidjeli smo doista da to jako dobro izgleda. Je li ti bolje igrati na toj poziciji? Pa mislim, na svakoj poziciji koju me trener vidi mi je top igrat, ali
sad se osjećam najbolje na desnom krilu kad tu igram i kad sam tu standardan. I to. Jel nije teško ispratiti ove zahtjeve sada Supersport HNL-a, naravno kada moraš igrati obranu i napad i vraćat se nazad i šprintat, što se kaže, taj trkački dio odradi 90 minuta, i koliko ti je to teško bilo? Jel tu pa si spreman, jel? Dosta. Da, spreman sam dosta, ali teško je pohvatat to sve, ali uspio sam nekako i sad to ide sve na bolje i to. Odlično. Da, dobro, i to smo već govorili, najviše na toj desnoj strani sa Omerovićem, kojeg znaš još iz Osijeka 2, jel tako? Jel vas dvojica već i nekako kroz priču, samo ne na terenu, se dobro poznajete i znate kad ko treba kome ući u prostor kad ima loptu, jel to doista izgleda jako dobro, jel? Pa da, sa Omerovićem se znam već iz B ekipe i juniora, igrali smo već dosta puta zajedno na strani, naravno, i već se znamo kombinirati zajedno i tako. Dobro, on je isto krilni igrač, onako sigurno sad igra na toj poziciji desnog beka i dobro se tu snašao, ali možda i na toj strani da ode gore ili ti lijevo, on desno, bi to bilo možda još bolje. Što misliš? Pa možda bi bilo opasnije, ali tu je sad na desnom beku, dobro kombinira sa mnom i to je najvažnije za momčad. Da, još ćemo i opet naravno najviše o tebi, moraju te malo i gledatelji možda koji ne znaju više upoznati o tvojoj karijeri i to, ali ćemo još o ovoj utakmici par rečenica. Mislim, teško izdvajati nekog i pohvaliti, ali doista od vratara Malenice koji ulazi u sjajnu formu i znamo zadnje dvije utakmice i on zaslužan za pobjede Osijeka, pa u Mjerezu ne treba puno trošiti ni riječi. Ostala ekipa, isto kapetan Žaper je odigrao doista vrhunski, pa čak možemo reći vezni red cijeli, posebice i s obranom, a obranu ste praktički svi igrali, jel? Pa da, u ovakvoj utakmici svi moramo biti na 100% na maksimum, svi moramo igrati obranu koji jedan da bi evo, rezultat bio pozitivan. Naravno, ne treba nikog izdvajati ko pojedinca, ko ekipa smo svi bili top, ali eto, Ramon je tu koji se izborio za poziciju. Da, kao evo, spominješ Ramona i to si već prije pričao, da jednostavno je sjajno igrati s njim i da i ti si imao onu asistenciju kad je zabio gol odlučujući protiv Istre. Znači, kad ga vidiš u 16-tercu, ta lopta odmah ide prema gore, znaš da će on skočiti. Jesi li ikad tako igrao ili gledao takvog napadača, osjetiš što on radi na terenu? Pa nisam nikad igrao s takvim igračem, ali on je stvarno strašan u 16 metara, gdje god centrirate, on je tamo, on je zglavom, nogom, kako god, on će doći do telo. Da, nekad onako, dobro, sad u tom trenutku ti imaš situaciju da nekad i možeš imaš taj dribling i brzinu proći, ali kad vidiš i osjetiš da je Ramon unutra, onda nekad nećeš ni okljevat pa ćeš ubaciti odmah centar šut. Pa naravno, centar šut na Ramona uvijek je solucija. Jel bude nekad i desno nogom li se namjestiš na lijevo uvijek? Pa uvijek, otprilike uvijek na lijevo, ali znam. Naravno, to ti je bolja noga. Vidjeli smo taj pogodak što si zabio možda u Varaždinu, evo, što je jako bitan bio kad pričamo o tim stvarima. Je li na treningu, što si kazao, mirno noću tu imaš da ideš onako plasirati loptu, jel nekad, evo, kad zabijaš golove, jel ideš onako nekad opalit punom ili čisto čekaš golmana, važeš, onako gađaš kut, ko što je bilo u Varaždinu? Pa prije sam, evo, prije dok sam još bio malo neiskusniji, sam nabio loptu punom cijelo vrijeme, ali sad kako su me treneri vodili kroz karijeru, rekli su da smirim se, samo plasiram mirno i to mi je donijelo pogodak u Varaždinu. Dobro, i taj pogodak sigurno je sada i tebi dao na samopouzdanju kad budeš u nekim drugim utakmicama bio u sličnoj situaciji da ćeš opet mirno realizirati, jel tako? Pa naravno. Nadam se da ću biti u što više takvih situacija. Pa vjerujem da hoće, naravno, evo teki si zapravo i počeo, ali evo prije nego što nastavimo razgovor, polako ćemo otvoriti telefone i za gledatelje koji nas prate, ako žele komentirati i ovu utakmicu jučer Osijek Dinamo, derbi doista pred punim tribinama, ispunjenim tribinama u Gradskom vrtu, i pitati nešto našeg gosta, igrača NK Osijeka, našeg Osjećanina Domagoja Bukvića, 203-444-203-666, pozivni 031 za Osijek, slobodno nas nazovite. Morate pitati, još kad smo spomenuli Domagoj, bivšeg trenera Perkovića, on je izjavio na jednoj presici kako da je pravde u nogometu, si ti trebao već imati 50-ak nastupa za Osijek, da si bio zapravo ugušen zbog možda nekih dolazaka nekih drugih igrača i da si mogao vrijediti možda i 10 miliona. Što kažeš na to? Pa ne znam, ne gledam baš tako. On je to izjavio, ali ja samo gledam na teren, dajem se od sebe na terenu, pa kako bude u budućnosti, bit će. Da, skroman si, znači nemaš neke velike najave i izjave da hoćeš sad napraviti odmah neku karijeru. Jer jako je važno pitanje dosta mladih igrača i tvojih godina i mlađi, ajmo reći, ali to upravo tvoje godište se iskautira, ovdje gleda se u Hrvatskoj i ponude dolaze, jel? Pa dolaze, ali ja gledam više na teren, da igram sad cijelo vrijeme, da dajem sve od sebe,
da konstantno igram, to mi je trenutačno najvažnija za ponude i za dalje ćemo polako, vidjet ćemo. Ako ja budem pravi, doći će, naravno. Naravno da ćeš biti pravi, da. Ali evo, Osječanin si, jel tako, i sigurno ti u neku ruku bio san za igrat za NK Osijek, znači domaći dečko koji, evo, imaš ugovor, ne razmišljaš puno već sada, koliko ćeš dugo u nekom odlasku ili slično? Pa ne, definitivno ne razmišljam o odlasku. Jedan od snova mi je uvijek bio zaigrat za NK Osijek seniore i to mi se ostvarilo. Evo sad kad smo o tebi, o tom tvom nogometnom putu, došao si s Krpan Babić Akademije, još u ekipu Pionira, jel tako? Možeš kazati, evo, koliko dugo si se bavio nogometom, kad si krenuo i evo, možda da istakneš neke i trenere koji su te gurali i prepoznali taj potencijal. Pa eto, od 7. godine sam u Krpan Babiću. Tamo sam prošao 7 godina cijelu akademiju Krpan Babića i bilo mi je stvarno prekrasno raditi sa svim trenerima i svim ljudima tamo. Stvarno su svi bili pravi prema meni. Pa eto, istaknio bi možda trenera Milana Đuričića koji mi je bio onako podrška kroz cijelu karijeru. On mi je davao neke svoje savjete. Naravno, tu ima i trener Marin Runtić koji mi je isto dao sve od sebe da ja budem pravi na terenu uvijek. Imaju tu Marko Babić, naravno Petar Krpan koji su bili veliki igrači koji mi mogu dati puno savjeta. I prepoznao me Osijek i tako prije 5 godina u Pionirima sam došao u NK Osijek. Tu sam radio sa puno odličnih trenera, na primjer Ante Bekavac, Vedran Nikšić, trener Tomislav Radotić, Hrvoje Kurtović. Doista je bilo, svakog si po nešto naučio, jel tako? Naravno, naravno. Možda domogo, evo, nismo i spomenuli na početku da su kadeti osvojili naslov prvaka i bilo je njima čestitke zapravo i priznanje na utakmici, prije utakmice, i sigurno si ti u tim kadetskim selekcijama isto imao te borbe i za titule i trofeje. Pa uvijek neke od tih dečki sigurno i znaš. Uvijek je bila borba, pa znam većinu dečki i stvarno im čestitam na tom. Veliki uspjeh za ovaj grad, za ovaj klub. Šteta što još u tom finalu u kupu nisu uspjeli uzeti duplu krunu, ali dobro, nema veze. Biće prilike, naravno, biće i drugi put. Dobro, kad još se vratimo malo i na igru, kad i samo jučer na derbi, to kad spominjemo, jel si osjetio taj nekakav ili nisi respekt prema protivnicima, znao si ko s druge strane stoji, Dinamo u najjačem sastavu izašao, ali nikakvog straha to nije bilo, tako igrat se, nadigravat se protiv njih, jel? Pa naravno, kod mene nema tog straha nekog s kim igram, dajem se od sebe pokazati šta ja znam prvenstveno. I nema tu nekog prevelikog respekta ni za koga. Koga bi možda ti izdvojio ili si imao, evo, nekakvu situaciju jučer, da li Ljubičić, da li neki drugi igrač koji onako da si prepoznao tu neku kvalitetu, da ti je bilo teško ići na njega ili? Pa najviše sam prepoznao Ivanušeca, on mi je u driblingu bio jako težak za čuvati. Njega mi je bilo pretežno. Evo sad kad si možda njega spomenuo, je li takav nekakav profil igrača možda po tvom ukusu i da danas sutra budeš ti taj neki lijevi vezni ili krilo koje možeš biti? Imaš te, ajmo reći, kvalitete što se tiče fizičke, jel, i znanja i tehnike i svega da možeš biti takav igrač? Što kažeš? Pa da, on mi je neki uzor kako bi ja htio izgledati na terenu. Ima taj odličan dribling, nisko težište, varku tijelom i to je ono što ja volim kod igrača. Da, evo, još ćemo jednom pozvati gledatelje, 203-444, 203-666, zovite nas, NK Osijek je tema u studiju i priča o derbiju sa Dinamom. Naš sjajni mladi nogometaš Domagoj Bukvić, sigurno velika budućnost, ne samo osječko-hrvatskog nogometa, evo u studiju i slobodno nazovite, nešto pitajte. Nema tog respekta, da, ali i straha, što je najvažnije, i nekako ta sigurnost koju stječeš iz utakmice u utakmicu te čini sigurno boljim i boljim, jel tako? Pa da, ta sigurnost iz utakmice u utakmicu, što kažete, ulaziti sa samopouzdanjem nekim većim, pogotovo nakon ovog gola u Varaždinu, i samo treba ići utakmicu po utakmicu, pa kako bude. Hoćeš nam još neke stvari o sebi otkriti, onako vrline možda koje su ti najbolje. Evo sad vidjeli smo i to, gledatelji prepoznaju, navijači na terenu, i taj dribling i tu tehniku koju imaš i šut i sve. Možda evo izvođenje 11-teraca, to još nismo imali priliku da ti pucaš, možda bi ti sad došao na red nakon ovih promašaja, što kažeš? Pa ne znam, ja sam uvijek tu za ekipu, ako treba ja bi uvijek šutao penal, ali neku vrlinu svoju istaknuo bi taj dribling. Zato što puno sam to radio i na malom nogometu kao dijete uvijek sam odrasao, sam na školskom igrali su, što se kaže. Uvijek sam driblao, uvijek sam volio da je lopta kod mene. Ali nisi sebičan bio, jel tako? Pa mislim, nisam, dodaćeš. Ali volim da je lopta kod mene, volim taj dribling, volim nisko težište. Odlično, i otići do kraja, naravno, onda da. Ili pucati to, ali imaš ono što se kaže, ti inteligentni vezni igrači, onako taj periferni vid, da ti recimo sad u trenutku ono vidiš da je suigrač, ti ulazi i da mu onako ne gledaš, a dodaš loptu, i to si znao, jel tako? Sad
i na utakmici protiv Dinama sa Najlom Omerovićem isto to. Odlično, evo i sad ćemo se vratiti na ovo što nas čeka. Spominio si Hajduk i na početku emisije. Na Poljudu sigurno ćete ići otvoreni karata, mislim vjerojatno uzeti bodove i već tamo se približiti toj Europi. Ako ostalo je još 3 kola, 9 bodova, ali nema kalkulacija. Vidite svaku utakmicu kao da je zadnja. Naravno, nema kalkulacija. Tu svaka utakmica je zadnja, svaka utakmica je borba nova za Europu. I daćemo naravno na Poljudu sve od sebe, atmosfera će biti top vjerovatno i nikad bolje srušiti Hajduk na Poljudu. Pa evo, odlična najava, kad si sam spomenuo, znači već sada možda nisi doživio to uživo da izađeš pred, igraš tako važnu utakmicu pred punim stadionom, oko 15-16, možda i više tisuća ljudi na Poljudu, neće, dakle to će te samo još motivirati, neće biti nikakve tu treme da ti se odrežu noge ili nešto ili da se sputaš, jel? Neće biti. To je dodatna motivacija, samo nema straha. I imaš i dalje još i snage i fizički si spreman, jel tako, da odradiš ono u punom tempu sve ove 3 utakmice. Vidjeli smo evo sad ovaj, ajmo reći, jedan dio oproštaja od Gradskog vrta, bit će ta utakmica sa Rijekom još i došlo je puno publike, ja vjerujem da će biti, pa možda, možda čak i isto kao i protiv Dinama, tu zadnju utakmicu, ali da će onda već biti odlučeno ovaj, o toj Europi. Što ti misliš, jel bi to dobro bilo, sigurno bi dobro bilo da bude ta utakmica odlučena, ali ako bude borba sa Rijekom, bit ćete spremni poginuti, jel? Pa bit ćemo spremni poginuti za ovaj stadion, naravno, na kojem smo proveli više od 40 godina. I stvarno prelijep stadion i naravno da će na Pampasu biti bolji uvjeti, ali svi će se uvijek sjećati Gradskog vrta, ali eto, za Europu sve napravi. Naravno, i kad si taj Pampas spomenuo, sigurno jedva čekaš i ti osobno evo, zaigrat tu europsku utakmicu, možda već u srpnju prvu na tom otvorenju i to će biti doista užitak tamo. Bio si sam vidio kako izgleda stadion iznutra i to kakav je uopće ugođaj tamo biti. Pa tamo je vrhunski uvjet i vrhunsko sve. Spremna za Europu i nadam se da ću već u srpnju odigrati tu utakmicu. Vjerujem i mi da hoćemo, ali evo prije svega da na Poljudu ostvarite pozitivan rezultat, zašto ne i tu pobjedu i evo da zabiješ Domagoj još jedan gol koji će možda i presuditi. Zašto ne? To pa ti zašto doista želim. Ne, da, nadam se, hvala vam što mi to želite, ali ja se isto nadam. Prvo 3 boda za ekipu, pa ako ja zabijem, zabiću. Evo možda nisu spomenuli još za sam kraj i kohortu i čuli se to navijanje jučer, podrška će biti sigurno njihova do kraja pa i u gostima. Što bi im poručio, što mogu i očekivati od vas u preostala 3 kola, naravno, i da nam ponovo, da vas ponovo dođu podržati u što većem broju. Pa eto, hvala svim navijačima što dolaze, što nas podržavaju u sve većem i većem broju. Stvarno 8000 ljudi sad na stadionu, prelijep osjećaj igrat pred takvim punim stadionom i sam bi im poručio da ćemo mi uvijek dati sve od sebe, da poginemo za ovaj klub i... Odlično, ali evo pustit ćemo jednog gledatelja, se sad pred kraj razgovora uključio, pa samo kratko na poziv. Dobro večer, se čujemo, izvolite. Dario. Dobro večer. Lijepi pozdrav tebi i Domagoju. Pozdrav i vama. Odakle zovete, izvolite. Zovem sa Livane. Dobro. Jel imate, gospodine, neko pitanje za našeg Domagoja ili komentar za jučerašnju utakmicu s Dinamom? Imam da nek pozdravi sve dečke, nek pozdravi i nek u Splitu igraju svi kao pressing. Pressing da igraju, naravno. I da tako dođu do pobjede. Ali gaz do daske. Dobro. I brzina je, ja mislim, najvažnija da budu brzi. Tako je. Hvala vam puno, evo, na prijedlogu čuje Domagoj što ste i poručili za njega i ekipu. Hvala na pozivu, ali evo, već smo došli do kraja razgovora. Možda samo komentar, naravno, taj pressing, možda neće biti tako sparno i vruće, ali sigurno ćete imati snage, ti si dosta brzi i istrčavaš, pomažeš Ramonu u tom pressingu i sigurno će biti u Splitu još veća želja krenuti prema golu protivnika. Pa da, uvijek tako? Je želja da mi odradimo taj pressing najbolje što možemo, uzmemo loptu najbolje tamo u trećoj polovici i završimo akciju s golom, ali vidjet ćemo kako tamo bude vrijeme. Kako se mi budemo osjećali. Tako je, bude često povika trenera. Domagoj, vrati se pozicija nekad kad odeš gore, ali da. Znaš da moraš pokriti svog igrača, vratiti se. Da, pa znam da trebam se vraćati u obranu i nadam se da ja to dobro radim. Ma radiš odlično, vjerujem da će biti još bolje. Evo, hvala. To bi bilo sve za ovaj razgovor. Prvi, puno ti hvala na gostovanju, emisiji, puno hvala sreće dalje u karijeri i naravno da nastavite s pobjedama i da vas gledamo u Europi vrlo brzo. Pratimo vas. Domagoj, hvala puno. Hvala vama. Evo, cijenjeni gledatelji, bio je to razgovor sa našim gostom Domagojem Bukvićem, igračem
igračem NK Osijeka. Vjerujem da im je bilo zanimljivo i da ste bolje upoznali doista ovog sjajnog nogometaša. Mi ćemo pratiti bijelo-plave, naravno ova preostala tri kola, evo i najavljen je taj derbi s Hajdukom, ali ćemo se sada u emisiju okrenuti rukometu i pogledati kako su rukometaši Nexia jučer u derbiju pobijedili PPD Zagreb, izjednačili se s njima u borbi za naslov prvaka, imaju po dva boda obje ekipe. Prva ekipa koja dođe do šest bodova bit će novi prvak. Poslušat ćemo izjave trenera, igrača jedne i druge momčadi jučer nakon tog derbija u Našicama, pa se vraćamo u studio. Poklon, odnosno skidanje kape do poda igračima. Mislim da su danas pokazali ko su i šta su, kao što su bili kroz cijelu sezonu. I hvala lijepa publici. Žao mi je da nisu bili s nama protiv Sesveta, jer bi sigurno bio ishod drugačiji. Ali šta je, tu je. Je istina, nakon onog šokantnog poraza u četvrtfinalu od Sesveta, stvarno nismo znali šta je, di je zapelo. Bili smo u šoku, ali evo, probali smo zaboraviti to koliko je god moguće. Evo, dobro je ispalo, mislim da je, skupili smo snage, energiju što je najbitnije, i evo, fantastičnom publikom dobili ovu utakmicu. Fantastično prvo poluvrijeme, moramo reći, igrali ste zbilja fenomenalno, napravili veliku razliku, onda nažalost jedna crna rupa, Zagreb se približio, ali izdržali se do kraja. Pa je istina, mi smo prvo poluvrijeme smo bili fantastični, mislim da smo vukli smo im u leđa i dobro, zabili smo im dosta lakih golova, ti konti, polukontri, i oni se tome, ja mislim, nisu nadali. Ali eto, u drugom poluvremenu mala rupa, malo smo upali, eto, hvala Bogu, uspjeli smo se na kraju vratiti. I evo, kažem opet, evo za evo što sam dobio poklon na kraju krajeva, što odlazi novu sezonu pred ovom fantastičnom publikom. Nadam se da ćemo, evo, još jedno sresti se. Sigurno će to biti tako. Evo, kreće ta bitka za prvaka. Sada smo poravnati, obje ekipe po dva boda. Prva utakmica je u srijedu u Zagrebu. Pa je istina, mislim, trebamo se oporaviti što je bolje moguće i mislim da spremni, mislim da znamo, znaju oni nas, znajemo mi njih dobro. Mislim da tu nema puno nepoznanica, ali eto, kažem, najbitnije je skupiti tu energiju što smo imali u prvom poluvremenu i drugom, u polovici drugog poluvremena, i probati iznenaditi i dobiti. Čestito domaćinu prvo, prije svega, na jednoj odlično pripremljenoj utakmici i na zasluženoj pobjedi. Mi pogotovo u prvom poluvremenu nismo bili, mi nismo dobro izgledali baš na terenu, imali smo puno u početku utakmice sami, puno tehničkih grešaka, i na kraju gubili su dosta razlike u prvom poluvremenu. U početkom drugog i sredinom drugog poluvremena uspjeli smo prići na jedan gol za ostatka i malo je nedostajalo te sportske sreće, i kad se lomila utakmica isto nismo iskoristili neke naše šanse što smo trebali. Još jednom čestitam Nexiju na zasluženoj pobjedi. Kreće utrka za prvaka, prva utakmica već u srijedu. Da, jeste, već u srijedu mi moramo se okrenuti ka novoj pobjedi i da to u srijedu završimo, da dobijemo u Zagrebu. Naravno, vratit ćete se još barem jednom ovdje, atmosfera večeras. Da, atmosfera je baš bila predivna i stvarno zahvalio se publici na ovako divnoj atmosferi ovdje u Našicama. Jako smo težak period imali zbog ovog poraza od Sesveta. Digli smo se, išli smo na sve ili ništa, i obično kad tako idemo onda bude ovako, to je jedna reakcija normalna. Po meni Zagreb je isto fantastično odigrao drugo poluvreme, njihov golman je stvarno fantastično branio, ali mojim momcima stvarno moram da skinem kapu kako su se borili, kako su ginuli jedan. Ambijent za poželjet. Stvarno, hvala publici koja je stvarno ovaj put bila prava, ali stvarno prava ovaj put, i nadam se da će svaki put biti ovakva. Dečki, proslavite, utrka kreće iza Zagreba, ali evo. Idemo dalje. Čestitke domaćinu. Mislim da su napravili jednu razliku u nekakvoj euforiji. Mi nismo odigrali na početku kakav je bio dogovor, jurcali smo bez veze, napravili smo 3-4 tehničke pogreške, protivnik nam je odmah to poentirao u neke lagane golove, napravili su razliku, malo se unijela nervoza kod nas, i drugo vrijeme zapeli smo, teško je bilo stići rezultat. Kad smo stigli, imali smo, ja mislim, igrača više, nismo baš, opet smo se požurili,
Eto, na kraju, mislim, nema šta, zaslužena pobjeda domaćina. Krećemo u onu utrku za 6 bodova, prva utakmica bit će igrana u Zagrebu već u srijedu. Pa dobro, mi trebamo se sada analizirati našu utakmicu, da vidimo šta je bilo, šta nije bilo dobro. Evo, vidjeli smo dakle kako su Našićani ostvarili tu važnu pobjedu. Naravno, u srijedu u Zagrebu je nova utakmica, pratit ćemo i to, a mi ćemo se okrenuti odbojci. Peta utakmica finala u borbi za naslov prvaka igrala se u Gradskom vrtu, u ispunjenoj maloj dvorani Gradski vrt. Nažalost, poraz još jedan. Murse nakon 2-0 što su vodili u pobjedama, izgubili su i treću utakmicu i Mladost je obranila naslov. Pogledat ćemo prilog i poslušati izjave nekih igrača i trenera obje momčadi kako je to bilo, a vidjet ćemo i kako su nogometašice Osijeka došle do vrijedne pobjede protiv Dinama na Olimpiji koja ih je približila novoj, odnosno povratku titule naslova prvaka. Odbojkaši Murse i ove godine su vice prvaci Hrvatske i morali su se zadovoljiti peharom za drugo mjesto, iako su bili nadomak osvajanja dvostruke krune. Mladost je bila bolja u petoj utakmici u Osijeku sa čistih 3-0 u setovima i osim posljednjeg trećeg seta bili su posve dominantni nad Osječanima. Vidio se pad u igri jer posljednja tri poraza to govore, a do tada je Mursa bila ta momčad koja je bila bolja i jača od Mladosti, tako je sve izgledalo na parketu. Pobjeđivali su ih Osječani i u finalu kupa pa i u prvenstvu, pa poveli 2-0 u finalu i onda potpuni preokret Mladostaša za novu titulu prvaka. Svakako da ove zadnje tri utakmice što smo igrali nismo bili na razini. Moramo analizirati šta i kako je došlo do toga. Da dvije one prve utakmice odigramo stvarno bez uspona i padova, onako kako znamo, i odjednom nakon tri dana totalno druga ekipa. Je, Mladost je nešto malo promijenila, ali to je ekipa koja je igrala veći dio sezone. Jednostavno smo trebali bolje odreagirati. 99% sam siguran da je uzrok psihološke prirode. Nismo mi zaboravili igrati odbojku prije u roku od 3 dana. Jel? Tako da tu trebamo vidjeti i analizirati gdje je došlo u biti do tog pada. Naravno, sve čestitke idu Mladosti, nisu se predavali. Oni su bili ekipa prava i kad su izgubili dvije utakmice od nas i sad kad su dobijali. Mi smo jednostavno nakon dvije utakmice, ono što se kaže, raspali se psihički, jel, i jednostavno teško je tako igrati, pogotovo ove odlake odlučujuće utakmice. Dobro, kup je osvojen, sezona sigurno uspješna. Dobro, sezona je svakako uspješna. Ja bih čestitao prije svega i svojim igračima na stvarno dobroj sezoni, bez obzira što nismo uspjeli otići do duple krune. Na početku sezone ambicije su bile finale kupa i prvenstva, mi smo uzeli kup. Bili smo skroz do zadnje utakmice u borbi za taj drugi trofej prvenstva, što smo silno željeli, ali možda nas i ta prevelika želja i koštala toga. Dobro iskustvo za ubuduće, sigurno da će biti još prilika gdje ćemo se naći u situaciji da se borimo za to, ali ćemo tada biti još pametniji. Stvari kad ni sami u sebe nismo vjerovali nakon 2-0, iskreno prvi je trener i jedini možda vjerovao u nas. I u ta, ne znam koliko, 2-3 dana što smo imali od te druge utakmice, nakon 2-0 nas je pripremio, nas je stvarno, ali nikako drugačije nego psihički. I to je bio ključ ovoga svega. Nismo apsolutno ništa mijenjali, niti od finala kupa, niti od prve utakmice. Samo psihološki momenat, i evo, stvarno cijelu ekipu je čestita, se do nas došla kako smo svi tili. Na kraju, eto, super za obojku i za ovakvu publiku da je išlo 5 utakmica. Fenomenalno, stvarno, uživao sam i ne znam, nadam se da će ovako biti u budući, ako ne više. Kako putovanje nakon 2-0, preokret i titula odlazi u Zagreb? Bilo mi je posvijesti kao kup 2-0, pa smo se vratili, pa izgubili. Eto, sad se ovo u serijama nije dogodilo, išlo je našu svoju stranu. Kažem, bio je psihološki moment najbitniji stvarno, ovdje i na tom smo na letu išli i radili cijelo vrijeme, igrali. Mislim da smo ih ubili zadnje tri utakmice sa servisom i blokom. Znali smo stvari gdje su na rupe, na tome smo radili tih, ne znam, tjedan, 10 dana. I evo, ispostavilo se sve točno što je trener, te neke sitnice koje smo premijenili, što je trener zamislio, i ništa, super stvarno. I Mursi bi čestitan na super sezoni, imaju samo 2-3 poraza ovu godinu od nas u cijeloj sezoni, tako da stvarno svaka čast na tome. Napokon, da bar bude više ovako u Hrvatskoj klubova, da se dižu, da je napetije i super stvar što je na 3 dobivene finale, da se malo zakukta, da bude zanimljivije, tako da, bravo za sve. Naravno, očekivali smo tešku utakmicu, znali smo od početka šta nas čeka, dali smo sve od sebe pred svojom publikom, ali očito nije išlo. Taj treći set je malo bolje izgledao, ali nažalost nije bilo dovoljno.
Dobili ste u kupu, osvojili ste taj kup i sve, ali do kraja nije možda bilo te koncentracije ili nešto drugo? Pa ne znam, sve je išlo po planu nakon prve dvije utakmice, ali eto, padali smo, mladost se digla i zasluženo osvojila već po ko zna koji put naslov. Mladost je ipak tu ekipa koja je najviše u stvari osvojila od kad postoji Hrvatska, znači, a i prije je osvajala, tako da ovaj sigurno postoji. Ali eto, ne znam, možda se Mursa malo zanijela, možda je mislila gotovo je nakon 2-0. Sad ja to ne znam, to bi trebali njih pitati. Ja, što se moje ekipe tiče, ja čestitam na angažmanu cijelu sezonu. Čestitam koliko su patili, borili se, nije im bilo lako sa mnom i sa Tonijem. Znači, gazili smo ih čudo, jer smo imali puno mladih, imali smo 10 mladih, tako da ovaj, to znači ispod 19 godina. Znači, njih smo morali razvijati i na kraju, eto, rad se isplatio i trud se isplatio i to je to. Osijek je dobro otvorio utakmicu i domaće su vodile sa 2-0 u prvom dijelu igre pogocima Lorene Balić i Nikoline Vujadin. U nastavku utakmice gošće su prvo smanjile rezultat iz kaznenog udarca preko Helene Spajić, a konačan rezultat postavila je Marija Damjanović za 3-1 za Osijek. Ostala su dva kola samo do kraja prvenstva i Osijek obje utakmice igra na svom terenu, pa će tako protiv Agrama sljedeći vikend biti vjerojatno i potvrda naslova prvaka. Najbolji strijelac lige je Osijek devetka Lorena Balica 32 postignuta gola, a iza nje je odmah sa 17 kapetanica Izabela Lojna. Osječanke igraju najefikasniji nogomet u ligi i posve su zasluženo u bodovnoj prednosti nad Splitom sa 6 bodova ispred njih. Osijeku tako u preostala dva kola treba samo jedan bod da i službeno osiguraju novi naslov prvaka, a na Olimpiju dolazi Agram. Poslije toga u posljednjem kolu lige za prvaka u najvećem derbiju gost Donjeg Grada bit će Split, aktualni prvak, ali ta bi utakmica tada trebala biti revijalna ako Osječanke protiv Agrama ostvare očekivanu pobjedu, iako im je dovoljan i jedan bod. U svakom slučaju, iz kluba pozivaju sve ljubitelje nogometa i sporta da podrže djevojke u sljedeću nedjelju na stadionu Olimpije i zajedno proslave naslov prvaka Hrvatske. U nedjelju, dakle 17 sati, još ćemo posebno i pozvati na tu utakmicu u Donjem Gradu što se tiče nogometašica Osijeka, vrlo važno u borbi za titulu. Mi ćemo se ponovo vratiti rukometu, a pogledati kako su osječki klubovi, dakle RK Osijek i ženski rukometni klub Osijek, na uspješan način završili sezonu u elitnom društvu u prvoj ligi pobjedama. Bila je to vrlo dobra sezona za rukometni klub Osijek koji je imao turbulencija sa promjenama uprave pa i trenera, ali ostvario najvažniji cilj i nakon povratka u Premier ligu poslije više od 12 godina zadržao status među elitom. Osječani su ugostili momčad Ribola Kaštele u posljednjem kolu i svladali ih sa 27-22, ali nije to bila jednostavna utakmica za domaće u sivo-plavim dresovima koji su se morali potruditi da ubilježe nova dva boda protiv ekipe koja je rasterećeno došla u Osijek jer je imala bod više od domaćina i osigurala status kolo prije kraja. Utakmica je bila izjednačena sve do neke 40. minute kada su se Osječani počeli odvajati i na kraju napravili razliku od 3 do 4 gola koju Kaštelani nisu mogli stići. Na kraju je bilo plus 5 za Osijek. Najbolji strelac utakmice bio je Marino Vukman iz redova Ribole sa 9 golova, dok su kod Osijeka 6 golova zabili Roko Purić i kapetan Matej Zrno. Bila je teška utakmica, borili smo se od samog početka, nije nam išao šut. U početku oni su došli malo sa pomlađenom ekipom, premda ti i mlađi dečki jako dobro igraju, što smo i vidjeli na današnjoj utakmici. Utakmica je bila izuzetno teška, ovaj rezultat na kraju nije realan. Mislim, mi smo se puno više borili nego što smo ih pobjedili s razlikom. Bila je baš zeznuta utakmica, pogotovo u prvom poluvremenu, ali eto, u drugom poluvremenu smo našli nekako koncentraciju pri šutu i uspjeli smo svladati njihovog golmana. Mi smo u ovu utakmicu došli kao veliki outsideri jer većina prvotimaca nam je dobila slobodno za ovu utakmicu jer smo već osigurali ostanak. I tu smo došli bez puno očekivanja, ali sa pomlađenom ekipom smo odigrali vrlo odličnu utakmicu i napravili dobar rezultat na kraju.
to je samo dokaz da se odlično radi s mladim igračima i da klub dosta ulaže u mlade igrače. Trener Osijeka, dopredsjednik kluba, pa prije i sportski direktor Dag Kovačević, koji je više puta uskakao na vruću klupu bijelo-plavih, može biti zadovoljan utakmicom, ali i cijelom sezonom. Kašljala iz nekih svojih problema, došla malo oslabljena i to u pravilu kod ekipe koja je trebala bi barem biti u ovom trenutku kvalitetnija. Pretpostavljam da to shvate olako, da će to biti lako, ne uzimajući u obzir da je danas to utakmica koja nam je značila ili sigurni opstanak ili kvalifikacije. Međutim, u 60 minuta s tešku borbu i čestitam Kašteli na odličnoj igri smo uspjeli na vrijeme prelomiti utakmicu i na svu sreću pobijediti. Osijek je tako sezonu premijerke završio na trećem mjestu lige za ostanak s 21 osvojenim bodom, jednim manje od drugoplasiranog Trogira i dva manje od vodeće Metković Mehanike. Pozdrav navijačima za odličnu podršku u sezoni i vjeruju svi u klubu kako će još bolje rezultate, pa možda i borbu za gornji dom hrvatskog rukometa, gledati u sljedećem prvenstvu. Rutinska je bila pobjeda osječkih rukometašica protiv Žark Splita. Osim rezultata 29-25, bila je to dominantna igra plavih od početka, iako su Spličanke držale priključak do neke 20. minute, a onda je domaćin otišao na plus 5. Na odmoru je ipak bilo 16-13 za plave, a u nastavku je ta razlika bila slična i Osječanke su rutinski susret privele kraju i osvojile nova dva boda. Najbolji strilac utakmice bila je iz redova Splita Ivka Gašpić-Kljaković sa 9 golova, kod Osijeka 7 je zabila Dora Lacković, 5 Petra Frančić. Iako smo prošlo kolo osigurali, dogovorili smo se da jednostavno danas ovu utakmicu gledamo kao trening utakmicu, da igramo svi, da svaka da svoj doprinos. Sve su se iskazale i jednostavno nama sada ostaje samo do kraja dvije utakmice prirediti se za Podravku i pokušati iznenaditi Dugo Selo i završiti sezonu najbolje moguće, a to je ostankom u prvoj ligi. Čestitam ekipi Osijeka prije svega na pobjedi, vodile su utakmicu od početka do kraja, igrale su borbeno, mi nismo ušli kako treba u utakmicu i mi trebamo učiti iz ovakvih utakmica više i to je to. Odigrali smo odličnu igru, stvarno borbeno, i ekipi Žarka bi isto čestitala na dobrom pruženom otporu, pa rekla bi da smo se držali onog zadanog što je trener nama pričao u slačionici i stvarno smo to pokazali dobro na terenu. Obrambeno smo odlično stvarno odigrali, malo smo u ulazu, mislim, zanijele smo se 3-0 i one su nas stigle, malo smo tu pale, ali samo da kažem da smo odigrali savršeno. Obje ekipe su sigurne u prvoj ligi iduće sezone i vjerojatno zbog toga sam malo osjetio taj jedan drugačiji stil igre, ali evo, potvrdili smo bodove koje smo donijeli iz Varaždina, to je bilo bitno, tako da imamo sad idući vikend, dolazi nam Podravka, idemo u Dugo Selo i zacementirali smo se sredinu tablice i sad idemo igrati dalje za sebe. Osječke rukometašice tako ipak su dohvatile sredinu ljestvice koje im zapravo i pripada, a ne borba za ostanak, pa u sljedeća dva kola mogu rasterećeno igrati i zaključiti sezonu koja će sigurno biti za klub zadovoljavajuća. Evo, vidjeli smo, još je par kola ostalo u većini sportova do kraja prvenstva sezone, sve ćemo to popratiti u našim emisijama, naravno, ali imat ćemo i neke druge zanimljive teme i goste iz drugih sportova. Evo, nismo spomenuli i tenis i stolni tenis, što nismo mogli pokazati u emisiji, ali hoćemo našim informativnim programima, dakle finale u muškoj konkurenciji Osijek Opena i nastup Osijek Open ITF turnira i nastup naših stolno tenisačica reprezentacije Hrvatske u Gradskom vrtu, koja je izborila plasman na Europsko prvenstvo u Švedsku. To bi bilo sve za ovu emisiju večeras. Mi se ponovno vidimo za 7 dana u punom pogotku, ali prije toga u petak u emisiji Sporta nikad dosta. Doviđenja. Pokrovitelj emisije Pun pogodak.